Roditelji će za nešto više od mjesec dana imati mogućnost vrtićku skrb za svoje mališe koristiti i u popodnevnim satima, ali i subotom. Novost je to koja se uvodi u sklopu projekta Grad za djecu, kojeg s više od 14 milijuna kuna financira Europska unija. Navedeni projekt neće samo financirati poslijepodnevni rad i rad subotom, on će financirati zapošljavanje 16 novih odgojiteljica, 15 asistenata, 8 tehničkog osoblja, jednog pedagoga, jednog logopeda, jednog psihologa, ali i razne edukacije, Montessori program, sportsku školicu i brojne druge sadržaje. Glavni cilj ovog projekta, naglasila je Raguž, je uskladiti rad dječjih vrtića sa obiteljskim životom i stvarnim potrebama roditelja. Iz dječjih vrtića Dubrovnik kažu kako su spremni na predstojeće promjene. Anketu koju smo proveli prošle godine, ona je pokazala interes za nekih 193 djece. Mi ćemo sada sljedeći tjedan imati roditeljske sastanke gdje ćemo snimiti pravo stanje potreba roditelja. Ravnateljica je potvrdila kako uskoro slijede nova zaposlenja. Dakle, u ovom trenutku znamo da nam je potrebno stručnog osoblja, tehničkog osoblja. Mi ćemo uskoro raspisati natječaj i to nas svih veseli jer u ovom trenutku znamo da će negdje biti raspisano 41 radno mjesto za nove ljude. Usluga poslijepodnevnog rada uvešće se u vrtićima Ciciban, Gruž, Izviđač, Kono, Palčica, Pile, Radost, Lapetski dvori, Škatulica i Pčelica. Rad subotom provodit će se u vrtićima Ciciban, Izviđač, Palčica i Pčelica, dok će vrtić na Lopudu pružati uslugu i tijekom ljeta.